demokracijom da nazovu? Pa ovako, ja bih rekao da svi slobodoljubivi građani, svi oni koji cijene demokraciju i žele živjeti u demokraciji, trebaju doći na prosvjed. Reći ću vam zašto. Turudić je samo manifestacija 8 godina sustavnog uništavanja, odnosno krađe institucija. Nije samo on problem, ali je on zadnji simptom. Imamo i Lex AP, imali smo i čitav niz drugih atakova na institucije ove države, a ovo je zapravo kulminacija, da čovjek sa vrlo suspektnom prošlošću će voditi borbu protiv organiziranog kriminala i korupcije u Hrvatskoj. Pa ako to nije dovoljni motivator, ne vidim što bi trebalo biti. Odnosno, naša je poruka, ako želite demokraciju, ako ste slobodoljubivi, bez obzira za koga glasate na kraju dana, naša demokracija je u pitanju, dođite, pokažite AP-u da postoje ljudi, i to veliki broj ljudi, koji žele demokraciju, koji se još drže postulata o slobodi, kako medija, tako i pojedinca, i koji neće prihvatiti krađu institucija.